Svim pripadnicima katoličke vjeroispovijesti od srca želimo sretan Božić. Gost večerašnjeg izdanja emisije 7+ je monsinjor profesor dr. Franjo Topić, počasni predsjednik Hrvatskog kulturnog društva Napredak. Profesore Topiću, dobroveče vam želim i naravno prije svega čestit i blagoslovljen Božić. Dobar večer, vi ste to lijepo formulirali. Čestitku, to mi je drago, skoro sam negdje objavio da je važno da se svi blagdani zovu, da ne budu bezlični neki praznici i tako dalje. Dakle, ova svejedno i Božić, i Bajram, i Hanuka i bilo koji drugi blagdan. Isto kao što čovjek ima svoje ime i prezime. Dakle, hvala lijepa za čestitke. Čestitam i ja odmah na početku svim kršćanima, bez obzira po kojem kalendaru slavili Božić. Dakle, isti je sadržaj. Dakle, želim čestit Božić, čest znači dio. Dakle, da imaju dio od Božića, od tajne, od bogatstva, od misterija Božića. Dakle, hoću odmah da završimo sa čestitkama i svim sugrađanima. Želim sve najbolje u novoj godini. Da, evo, jedan je od najradosnijih blagdana Božić. Koja bi vaša poruka vjernicima bila? Da budu radosni. Evanđelje, inače, dakle, koje opisuje knjiga Novog Zavjeta, znači na grčkom dobra vijest, radosna vijest. Prema tome, nitko tužan i smrknut ne može nikoga privući ni oduševiti. To ne znači ne vidjeti probleme, ima pravo na bolest, na sve životne probleme. I kršćanstvo i druge religije nisu došli da kažu da nema problema, nego samo da im daju jednu smisao i da se problemi mogu nadilaziti, dakle, savladavati i sa vjerom u Boga, dakle, da se mogu lakše nositi sa tim problemima. Božić je, dakle, posebno rođenje djeteta je uvijek radost. Volio bi da ovdje bude inače više djece, nažalost nema, i to je problem u Bosni i Hercegovini i u Europi. Malo se djece rađa. Mi imamo u Bosni i Hercegovini, ako mogu odmah i tu tešku temu, ali je važna i paše sa Božićem, dakle, da se prosječno manje ili kako hoćete manje rađa oko 8000 nego što umire. Znate, to je negativan priraštaj i to je zabrinjavajući podatak. Je, to su zabrinjavajući. U Europi je isto još i gore ili slično. Dakle, ali znate, gdje nema djece, gdje nema ljudi, sve nam je ova knjiga, biblioteka, ništa ne vrijedi ako nema ljudi. Znate, šta će vam knjiga, one su mrtvi kapital. Dakle, uopće šta će vam čitava Bosna, Hercegovina, zemlja, Europa, nije važno ako nema ljudi, znate, sve. I Božić je upravo blagdan ljubavi prema svakom čovjeku, dakle, prema svim ljudima, počevši od djeteta. Jasno. Profesore Topiću, evo, vratimo se radostima Božića, vratimo se tome blagdanu. Za Božić se svakako vežu običaj, tradicije. Je li nam možete napraviti neko poređenje kako je to nekada sve izgledalo, a kako sada i da li se zaboravljaju ti običaji? Ma nije, pa slični su običaje. Dakle, evo, javno se ovo kiti grad ili mjesto svejedno i to je lijepo. Znate, to ipak daje čovjeke biće estetike. Dakle, estetika spada na ljudsku dimenziju, dakle, jedan takozvani transcendentala, dakle, oznaka čovjeka i također božansku, dakle, i na Boga, jer Bog je lijep, to u onom je pravom smislu riječi, dakle, ne mislim samo ovu zemlju, dakle, ljepotu, ali i onaj sastavni dio toga. Dakle, Božić su standardan, dakle, osim ovoga javnog kišća, dakle, zvijezde su, to je isto važno, dakle, jaslice ima u mnogim crkvama, ali to su jaslice, neki u kućama prave, dakle, krizban ili bor, dakle, kiti se isto i to su uvijek djeca, tamo se ostavljaju pokloni i to je naravno jedna radost. Posebna radost za djeca. Da, to je posebna radost i ja se sjećam, nama je isto bilo drago kititi borić, jelku, sve da u kući i tako, dakle, naravno, sprema se i posebno jelo, na banjak se posno, jer postoje kršćani katolici, postoje na banjak, dakle, prema tome jedi se posno. Dakle, tako, dakle, ima i danas, uglavnom, održavaju svi ti pale se svijeće, jeli, dakle, uz pšenicu, pšenica se sije, jeli, na Svetu Luciju 13. i to... Uglavnom, čuva se tradicija. Čuva se tradicija, znate. Danas ima jedno vrijeme bilo otklon prema tradiciji. A sad se ponovo vraća, znate, od jela, znate, kao moja baka što je kuhala, kako to vole kuharice reći. Dakle, i to je atraktivno u restoranima, kao što je i seoski turizam postao atraktivan. Kod nas je, možda još nije, ali Austrija, znate, je većina ili velik dio turizma je seoski turizam. Znate. Mi imamo, ako smijem proširiti,
to je i poruka isto, dakle, da kod nas postoji još uvijek malo zazor prema selu, prema zemlji, prema sijanju, prema stoci, ali to je naprosto, ne možete živjeti bez toga, bez hrane se ne može živjeti. 46% bruto društvenog proizvoda Europske unije čitave, dakle, koja ima milijarde, jer proračun, dakle, je poljoprivreda i stočarstvo, normalno, svaki dan se mora barem jednom jesti. Svakako. Profesore Topiću, evo, za Božić se kaže da je to blagdan mira, blagdan ljubavi, ali i pomirenja s Bogom i s čovjekom. U kakvom ambijentu mi, kada o tome govorimo, dočekujemo? To ste vi lijepo već formulirali, da ja i ne moram nastavljati na to. Dakle, prije svega, jel, u Evanđelja bilježe da je se čula pjesma nad malim Isusom, jel, Gospom i Josipom, dakle, da su anđeli pjevali slava Bogu na visini, a mir ljudima na zemlji. Dakle, u tako svečano najvažnijem za kršćane, najvažnijem događaju kad se Bog rađa, za nas je Isus, je i čovjek i Bog, dakle, da se pjeva o miru zapravo. I zato mir je božanska kategorija. Dakle, Isus pozdravlja nakon uskrsnuća svoje učenike, mir vama. Iz toga reći jednu misao koju ponavljam, mislim da nam je ovdje vrlo važna za ovu našu zemlju, za ove sve napetosti, znam da to asocijirate na to. Dakle, mir nije sve, ali bez mira sve je ništa. I zato je važno da promoviramo mir i sada za blagdan Božića, da se mirimo i s drugima, ako eventualno smo u svađi s nekim, dakle, da se Božić je obavezan. U nas ima kršćana ispovijed, dakle, sastavni dio ispovijed, da oprostite drugima. Znate. Upraštanje ovdje, ja znam da nije lako, naravno, svi mi to znamo iz vlastitog života, ako vas brat i sestra uvrijede, to se nosi dok. A s druge strane, ne može se bez oproštenja živjeti, znate. Ne može se živjeti. I ovo se govori na društvenom nivou, znate, ne može se. To ne znači zaboravljati, naravno, nećemo govoriti o žrtvama, ali je mir i opraštanje, jer sastavni dio, ajde sad da govorim za nas katolike, dakle, jer nema ni pravoga Božića da te badava, što ga slavimo, ako ga ne slavimo u svojoj duši i u svom srcu. Slijedom toga što ste kazali, jesu li se ljudi nekako sada udaljili jedni od drugih? Ma dobro, to je uvijek, naravno, danas je uvijek bilo, znate, ljudi su slični od Adama i Eve pa do danas. Naravno, društvo utječe na to. Mi danas živimo u nekom internetskom vremenu, znate, u nekoj brzini, znate, onda sve to se mora. Ja se sjećam, bio sam u Dublinu 2007. I to sam tamo zapazio. Kod nas još nije bilo tako. Znate. Svi ujutro i mladi pogotovo, svi nose slušalice, svi žure, svi piju vodu. Znate, ja gledam što je ovo, onda je to. Ta. Ali to je bila euforija, znate, Irska je tada počela, je tada godina prije. Dakle, ovu veliku revoluciju, prije svega internetsku, dakle, i softversku, sve jedno i kompjuternu, generalno. Dakle, mnogi su se Irci vratili u Irsku, sad odlaze mnogi naši s ovih terena tamo u Irsku, što je, po mom sudu, šteta i nepotrebno, ali dobro, sad to je za... Znate, ne može ni u Irskoj niko živjeti, jedna prosječna obitelj ne može živjeti sa jednom plaćom. Plaće su visoke, ne znam, 4000 eura, ali stan 1500 ili 2000 eura. Kad vi sve poplaćate, da ne govorim sad o detaljima, osiguranja su ogromna, znate, skupa, dakle, malo šta ostane. Ali eto, ljudi misle, znate, ljudi traže, zapravo, evo i sad ima veze s Božićom, zapravo čovjek nosi u sebi čežnju za rajem, znate, kad je istjeran iz prvog raja i nosi tu čežnju, to onda često i na krivi način, prije svega materijal, to je čovjeku bliže materijalno nego ovo duhovno, jer materijalno je opipljivo, hrana je opipljiva, tijelo je opipljivo i ono je važno, ali nije, ipak je duša glavna. Dakle, ljudi onda misle da će sa materijalnim naći sreću. Nije, niko se nije usrećio sa materijalom. Ono je vrlo važno, ne može se živjeti bez materijalno, hvala Bogu. I siromaštvo nema ni u vjeri nikakve vrijednosti. Ima samo, recimo, redovnici, redovnice, dakle časne sestre, vrsta svećenika i oni imaju zavjet siromaštva. Dakle, ne mogu ništa imati svoje vlastito. Ali to je samo ako je slobodno, ako je dragovoljno, a ne ako je nametno. Dakle, prema tome je siromaštvo, mi ne zagovaramo siromaštvo, ali ne zagovaramo isto oni trku za bogatstvom, profitom. Danas je to postalo, znate, tu profit stalno, slušamo koliko je sad će, jer Božić kraj godine, nova godina, dakle, koliko je koja firma povećala prihode, koliko, dakle, tako da to je važno, ali nije smisao ljudskog života i ponavljam, ne usrećuje. Čovjeka više usrećuju duhovne stvari. Valjda je najveća sreća, kad smo sad kod Božića, i to pozivam ljude da učine, osim opraštanja, da nekome
komši i komšnici sve jedno stacima pomognu, pa ako ništa pomoć očistiti kuću, recimo, evo, to je isto, dakle, i mislim da je najveća sreća ljudima, drugima ljudima biti koristan nešto pomoć. Jesmo li mi onda u toj borbi, trci za materijalnim stvarima izgubili osjećaj za one prave vrijednosti? Ma, čovjek je inače, kudan časni kaže da je čovjek biće zaboljava. Čovjek lako zaboravlja, to znamo iz vlastitog života, to ja studentima često sam ponavljam. Dakle, to je, ali i zato služe zapravo ovo poslanici, proroci u Bibliji, da ljude podsjećaju na to zaborav, na bitne stvari, na dragog Boga, na temelje vrijednosti, jer božanske i ljudske, one su, jer nisu suprotstavljene, nego su jer, u skladu. Ako se obdržavaju, dakle, prema tome ljudi su uvijek, nikada nije bio čovjek savršenicu, niti je svijet savršen, znate, nigdje nije. Ali to ne znači da ne treba činiti nešto, najmanje, znate, ono lijepa je ona slika, nemojmo kukati nad mrakom, nego palimo i najmanje svjetlo. Jedna svijeća u ovoj dvorani već nešto znači osim ovih reflektora. Dakle, prema tome ja mislim da je važno i osobno pokušavao sam svejedno čitav život, jer na fakultetu to je posebno specifično, ali i u napretku uopće čitavom životu da ljudima malo radosti učinim, nečega dobrog. Da. Božić zasigurno šalje i poruke solidarnosti. Kakvi smo mi na tom testu ljudskosti? Ma, solidni. Ja znam, ja nisam na te pesimista kao što vi već znate. Dakle, uvijek može biti bolje. Ali ima i sada, samo ti ne dolaze do javnosti. Znate, onda, evo, ako smijem i mediji, i mnogi ljudi, znate, dolazi ono što je negativno. Znate, to je, znate, nije vijest da je neko nekome nešto pomogao, učinio, nego vijest da je, ne daj Bože, potukli se ili što teže još. Dakle, ali zato bi trebalo reći jednu misao da, znate, posudit ću od profesora Durakovića, je sada nedavno je napisao, da su, znate, svečanosti, dakle, ova, jeli, pa rada vojna, znate, ne treba to. Ispada u najveće svečanosti, pesenje države dolazi, vojna parada, oružje, znate. Ne treba ni igra se s oružjem, ne treba djeci davati oružje. Znate, jer time se zapravo razvija u čovjeku negativnost. Zna, svaki čovjek ima u sebi pozitivno i negativno. Često zavisi od okolnosti, dakle, šta će izići više na površinu. Znate, rat je to, naravno, ekstremna situacija i zato treba voditi računa i svi ovi koji potpaljuju, da tako kažem, ovu atmosferu, čine zlo ljudima i narodima i ovoj zemlji i tako dalje. Dakle, tako da ima solidarnosti puno. Znate, ima ljudi koji idu u obilazstvo, ja znaju sasvim ovih dana, ne znam ja, bolesnike i tako dalje. Evo, svećenici redovno obilaze bolesnike, sada za Božić. Dakle, također se dijeli pomoć, ali humanitarna, Caritas i tako dalje. Dakle, pa i mnogi ljudi osobno i privatno. To je blagdan, je poziv za darivanje. Dakle, samo je vaše ono što ste darovali. To je jeli, usrećuje kad čovjek drugoga malo usreće. Prethodno smo govorili o materijalnim stvarima. Zbog čega su onda ljudi nekako što više imaju, više nezadovoljni? Nemaju neki taj unutarnji mir? Puno je. Znate zašto to stvara? Evo, jedna od stvari koje ljudi nisu ni svjesni. Znate, firme, neću sad prozivati neke firme. Stalno je reklama. I ljudi nesvjesno to, znate, zna se, to je psihološki, zato daju tolike sredstva u najveće firme u reklamu. Kad vi dođete negdje, ne znam ja, kupiti, vidite pet kaladonita. I ne znate vi, recimo, da ne znate kakvi su. Vi ćete kupiti onaj koji ste vidjeli na reklame. I oni s time računaju. I naravno, ovdje je stalno reklama, jer znate, danas je hiperprodukcija, hiperproizvodnja, previše proizvodnje. Znate, i onda je tu, firme moraju stalno reklamirati, uvjeravati nas da trebamo kupovati, da stalno, i znate, tu je onda pošast ovi centri za shopping, takozvani. Ljudima je to postalo, Bože me oprosti, kao bogomolja. Izlaze s obitelji, nedjeljom, vikendom, čak se nedjeljom. Što će se nedjeljom raditi? Ne treba se. Nek se ljubitelj bude u kući, nek iziđe na izlet, nek se dakle, zajedno, evo sad Božić, to je spada da zajedno se objeduje i tako dalje. Znate, kako će oni radnici, oni nemaju slobodnog, znate, koji rade u shopping centrima, ovo će mi zamjeriti neki jeli, vlasnici shopping centra, ali mislim da je to ono, ima dovoljno 6 dana. Ali šaljete im pravu poruku?
rekli? Pa nije, mislim, ja razumijem i to i ovo materijalno. Mi imamo, sad smo u ovome adventu došavšu vremena, jel, pred Božić, molili jednu molitvu i to češće smo je molili u misama. Daj mi Bože tako se služiti ovozemaljskim dobrima da zaslužim vječna. I to je odnos. Dakle, mi ne preziremo materijalno. Naravno, ne možemo materijalno, ne može. Dakle, i Bog je što je za kršćanstvo posao, što inače je za grčku misao, budističku bilo, znate, blasfemija, da Bog uzme ljudsko tijelo. Dakle, za nas je to bitno. Dakle, prema tome, mi nismo protiv, jel, govorim, protiv materijalnog tijela i tako. Samo da to bude usklađeno, dakle, da ne bude važnije, znate, to materijalno nego duhovno, dakle. A i nek ide jedno i drugo zajedno. Da. Evo, ja bih izdvojila jednu poruku koja je važna, jel, za vjernike, za kršćane, poruka Božića, da Bog nije ostavio čovjeka na vjetrometini samoga. Koliko se iz jedne takve poruke može izvući snage, naročito recimo za ljude koji se nalaze u velikim iskušenjima, velikim životnim problemima? Ma čujte, život je pun problema. Znate šta je umijeće po mom, evo ja sam sad bolestan da kažem, da budem osnovan, prebolovao sam da kažem leukemiju. Svi su liječnici govorili da nema nikakve šanse. Ja to vidite, živim već nakon sa transplantacijom koštane srži, dakle krvi, to je koštana srži. Krv, dakle, živim preko 30 godina. Ljudi su se molili za mene, oteli me od smrti i sada se mole, evo sad sam operirao kičmu, još me boli, ali to je sasvim nije ljudsko život. Samo je pitanje da danete smisao. Dakle, sve, i svim drugim problemima, može se, sve se može nadvladati, da budete, naravno, to ne znači da se tješite, ja se ne tješim, ali ja što tražim inače u ovome, ovdje, jel, i u Bosni i Hercegovini, što često mi se pregovara, ono što je pozitivno, što je dobro. Kod svakog čovjeka možete naći negativno. Ako ćete tražiti, supružnici se mogu svaki dan rastaviti ako će, jer se svađati, ako će tražiti negativno. Prema tome, u svakoj zemlji, ja sam obišao valjda pola svijeta, dakle, u svakoj zemlji imate negativnost koliko god hoćete. U Americi ima 600.000 beskućnika. Ali ako tražite pozitivno, mi mislimo da, da su svi ko Biden ili Trump. Nisu, znate, naprosto tako. To je dio ljudske povijesti i tako dalje. Zato je važno ovdje u svemu ovoj, ponavljam opet, dakle, da širimo ono što je dobro. I Bog je to, vjetrometini nije sastavio to što kažete, nego je Bog je došao na ovaj svijet, već smo to rekli, dakle, utjelovio se, uzeo tijelo i naravno Isus je treba i to posvijesti, iako možda sad nije prilika, ali već kad tako govorimo šire, dakle, Isus je isto patio. Isus je na koncu razapet. Dakle, i to je pomalo poruka da svi oni koji čine dobro moraju računati također da budu nesvaćeni, da budu napadani, da budu... Ili da prođu kroz neka iskušenja. Klevetani. Pa naravno, iskušenje je točno. Iskušenje je sastavni dio ljudskog života i za vjernika, i za papi, rejsa, svejedno bilo koga, biskupa, kardinala i tako dalje. Da. Osvrnimo se na to, evo, kakvi su to Božići sada u Sarajevu, generalno u Bosni i Hercegovini, naročito u vrijeme sada kad se nekako nastoji prikazati da Bosna i Hercegovina nije mjesto koje ne može biti multietničko? Ma ja sam već odgovorio zapravo na to pitanje. Naravno, ja vjerovao sam uvijek od 90. otkad sam u areni, da tako kažem, ja, otkad sam izabran za predsjednika napretka, dakle, 29 godina sam vodio nastavnu fakultet, to je specifičan, rekao sam već, posao predava koji mi je radostan. Ja sve radim s ljubavlju, s radošću i želim širiti to, znate. Ja nisam, ponovit ću misao koju više puta ponavljam, nijedan pesimista nije ništa napravio u životu. Znate. To ne znači ne vidio probleme. Vidim, evo, već sam rekao, ekstremne, da tako kažem, i moje osobne. Ali hajmo dalje raditi, ja se ne vidim. Kad sam u krevetu, bolestan, nepokadan, gotovo ležu, ja sam opet radio na morbitel, nisam mogao na kompjuter i tako dalje. Dakle, prema tome, može se u Bosni i Hercegovini živjeti, jer, pazite, svi smo mi različiti. Ko pravi to, naravno, nažalost, to često političar, znate, radi interesa, bilo osobno. Egoizam je najveći svjetski problem. Bilo osobni, jer, znate, samo sam ja važan, znate, niko drugi nije važan. Normalno da sam i ja važan, znate, i Biblija kaže ljubi bližnjega kao sebe samoga. Dakle, trebaš sebe ljubiti, ali ne treba samo sebe. I ne treba, nisam ja jedini na svijetu i vjerujem, ja sam od početka političarima govorio, ne povijem, imaju svoje interese, to je normalno. Ali nemoj da budu tvoji interesi jedini, isključivi kriteriji. Dakle, tako i, da, i koji bi ne, išli na štetu drugih. I da, ne, jes, i da ne idemo do kraja, da to spremne sve neki učiniti. Dakle, ovdje se može živjeti zajedno, da hoće političar, da se može, ja razumijem da je bio rat,
da im nosimo traume svih htjeli ne htjeli, i oni koji imaju mrtve i mi svi smo dakle ranjeni, eto koji smo slučajno nismo ovdje, ja sam prvo čitav rat u Sarajevu koji nisam ranjen. Ja to jesam nešto psihički, kako kažu Sarajevo, puko pukovnik. Dakle, to je sad drugo, ali može se, jer svi su ljudi različite. Dva čovjeka, dva brata, dvije sestre su različite. Ali gledajte paradoksa. Mi imamo, kažu ovi sušata, taj genop, to je naš neki software ili hardware, 4 milijarde, kažu, ima jedinica. To ovaj Fukuyama je to obrađivo na kraj čovjeka i drugi veliki taj, jel'. Ovaj stručnjak, on imao čitav tim, 40 ljudi još koji su mu pomagali. Dakle, samo je 2% razlika u genomu čovjeka. Onda ispada, gledajte paradoks, onda ispada da je važnije 2% razlika nego 98% istoga i zajedničkog. Ali eto, ljudi, to očito je takav je čovjek da mu smeta, znate, ko na zidu neka crna točka, ljudi primijete samo tu crnu točku, a sav zid bijeli, ne znam koliko, 10 kvadrata, nije važno. To se onda jer padne u sjena. Dakle, moguća je Bosna. Jer šta je alternativa? Da datujemo do kraja, šta da dijelimo kuće. Ja sam govorio svima od početka datu. Ja razumijem ljude da vole živjeti. Svi su ljudi fundamentalisti zapravo. U kojem smislu? Dakle, da bi željeli da su svi ljudi, sve čovječanstvo, svih 7 milijardi još nešto ljudi, da su njegove vjere, nacije, boje, kože, ali to naprosto nije realno, to nije činjenica. Različitost je, jer prirodna činjenica, dakle, vidimo to, i također ova je božanska činjenica. Ako Bog i nije htio razlike, barem je dopustio. Prema tome, znate, boriti se protiv prirode i protiv Boga, mislim, to djeluje suludo, moram. Opasna borba. Dakle, prema tome mi možemo živjeti poštivajući svako. Imamo tu u nas jedna od termina, kategorija dobri, lijepi komšiluk. Da se ljudi komšiluk poštuje se. Evo sad dolaze, ja znam u mojoj kući da budem osoban, dolazo se za muslimani, uglavnom iz Novog Travnika, uglavnom muslimani ili katolici. Sad za Božić dolaze u našu kuću. Uvijek su bili i obratno. Moji su išli za Bajram i tako je to. Svaki dan u mojoj kući su ne radi mene, ja sam najmlađi, to sam baštinio. Dakle, bilo i osim katolika, bilo muslimana, šta poštivalo se, ko će šta jest, ko će pit, kako će pit, neće. Hvala Bogu, to se poštiva. I na koncu, a nije se svoje nijekalo, ne treba se ovdje, to je nekada ovdje, znate, da vi trebate svoje za nijeka, to nije. Nije to ni ljudski, znate, svaka osoba je božanska kategorija, svaka osoba ima svoje vlastitosti, posebnosti. Dakle, prema tome je to ne treba nijekati. Ne treba ovdje, znate, aj sad ću biti, ciljate na to. Nije, da su jedinstveno su nam pokušali nametati. To nije prirodno, to je nasilu bilo. Nego prijateljstvo i zajedništvo. Znači da se poštujemo, uvažavamo naše sve različitosti, naše specifičnosti, ali da onda tražimo ono što je zajedničko. I naravno imamo puno, eto, 98% svejedno. Koliko zajedničko. I to treba promovirati. I to su pozvani. I na to gledati kao na bogatstvo koje treba čuvati. I to su pozvani vjernici, lideri, vjerski. Naravno, trebali bi političari, ali dobro, oni su, većina nisu svi isti, da se razumijemo, da bi generalizirali. Ali mnogi, znate, oni gledaju, zato je ovdje to napetosti, jer on se bori samo za svoju zajednicu, svoj narod, svoju grupu i često bi na račun drugih. Rović u misli koju ne smatra nikakvim visokim moralom. I to sam i prakticirao, tako da ne može se vlastita sreća graditi na tuđoj nesreći. Ne može, to može biti kratko. Na koncu, ne daj Bože, može ubiti čovjeka. Ljudi rade svašta, nažalost, i to je naša stvarnost povijesti. Ratovi su stvarnost, ali eto, treba odgajati ljude za mir, jer treba ljude odgajati za dobro, za pozitivno. Jasno. Profesore Topić, ovo ne tako davno. Govorili ste kako se nastoji prikazati da u Sarajevu, u Bosni i Hercegovini nema više ništa katoličko. Je li to zaista tako i kome bi odgovaralo uopće tako stanje? Pa ja sam sad je nedavno objavljen, vi ste popratili knjiga mojih tekstova, kolumni, koju je jedno 15 godina i jednako mislim u bitnim stvarima od početka 90. Dakle, naravno da imamo problema. Mnogi ljudi su otišli, naravno da govorimo mrtvi. Znate, i to je čudno, ali to je kako Bosna i Hercegovina uopće dobro živi. Kad imate na umu da je 97 tisuća ljudi ubijeno, da smo premijerili jedan sustav, jednu državu. Imali smo, što je najgore, dakle, rat.
Znate, kad se sve to sabere, mi živimo puno bolje nego što bi se moglo očekivati. Pa i odnosno, mi imamo gradova koji su podijeljeni gdje nije bilo sukoba od rata. Znate, imate sukoba, nažalost, Ukrajina, znate, i u nas ovdje mogu reći i to, možda, znate, često se to zloupotrebljava vjera u političke svrhe. Dakle, nije uvijek samo to političare zloupotrebe. Evo, Ukrajini, Rusija i Ukrajina su pravoslavne zemlje, ali ratuju tamo, jel, okupio jedan dio, istočni dio Ukrajine, znate, čak i papa pozivao i baš išao na to da su pravoslavni, jer ljudi ratuju. Saddam Hussein je ubio jedan dan muslimana, Kurda, jer 8000, dakle, ko Srebrenica. Prema tome, ljudi, znate, to vole ratovati. Prema tome, da se vratim na ovo. Reću jednu stvar, dakle, ja sam se naslušao, mene uvjeravaju da ne mogu živjeti kao Hrvat, kao katolik u Sarajevu, naravno, ja sam živio i imam ovdje prijatelja, ja imam stvari prijatelja, osim, ne znam, ja kažem, Italijana, Austrijanaca, znam da sad ne mogu imati Bošnjaka ili Srbina za prijatelja. Imam pravi, ajde da ne budem sada od Reisa, kolega, profesora, evo, sad mi je muftija Sarajevski grav poslao veliki poklon za Božić, jel. Dakle, ili, ne znam, Srba, evo, na knjigu je promovirao profesor akademik Pejanović, Bogićević, tako, jel. Ja sam bio u Beogradu, sasvim normalno. I ne shvatam ništa da sam time manje, ne znam ja, što je moj identitet, katolik, svećeni Hrvat i tako dalje. Dakle, ne smatram. Ali eto, ovdje je to, stranke se, ljude suprostavljaju. Dakle, tako da, prema tome da se vratim. Kad je nadbiskup Štadler prvi, bili su prije, ali u tursko doba je to bila posebna ovdje organizacija crkve. Dakle, zašto na Franjevci su naši to držali, koji su od 1291. ovdje. Spomen Sarajevske, odnosno Vrh Poslavske, odnosno Sarajevo je tursko ime, prije je bila Vrh Bosna. I zato se danas naša biskupija zove nadbiskupija Vrh Poslavska. Dakle, prvi dokument, a ovo što je prije bila, je 1089. Dakle, gotovo 1000 godina. Sad vam neko, mi nismo ovdje dijaspora, mi nismo ovdje nekakvi došljaci, mi smo ovdje, dakle, sa dubokim korijenima. I danas su sve institucije bitne. Reću ovo, da, dakle, kada je Štadler došao od nadbiskupa, 1882. bilo 698 katolika. Danas ima prema zadnjem popisu 2013. 17.000 Hrvata. I sad ljudi kukaju, pa sad, znate, nije to životni stav. I ti nema veze sa ranom. Ja trebam kuka što nas nema milijon, nije važno. Imat koliko imamo, hajmo raditi s time što imamo. A neku sve kuknjavom se ništa neće više. Ako je nekom iskreno stalo, onda nek radi na tom da bude više sad, katolika i svih drugih, već sam rekli, o natalitetu i tako dalje. Dakle, prema to, mi imamo, i sad je sjedište naše nadbiskupije Bosne i Sarajevo, provincije, ima pet vrsta časnih sestara koji imaju svoje centralne kuće uprave u Sarajevo. Znate. Napredak ima, katolički školski centar. Hrvati, Bosna i Hercegovina, imaju više institucija, organizacija, zemljišta, kuća, nego svi Hrvati čitavog svijeta. Evo, hoću reći nešto što će biti šokantno. Naravno, ne govorimo o Hrvatskoj, Hrvatskoj, naravno, nešto posebno. I onda, znate, kuka, pa znate, možete uvijek kuka, ja sad kuka, ja sam nesreća, jer nema plaću 60 milijuna eura ko Messi. Je li važno gajiti tu ljubav prema domovini? Pa naravno. Ovdje fali kod mnogih, jer, naravno, kod Bošnjaka, jer ispred da nemaju alternativu. Znate, ovdje nama, a to je tako, ne treba se raditi toga ljudi, nego samo treba biti realan i to pokušati smjestiti u nekakav normalnog. Naravno da ima Hrvatska, ima Srbija, dakle i da onda mnogi Srbi i Hrvati osjećaju drugačije ili prema Srbiji i Hrvatskoj, to, ali ne treba tim to ići na štetu Bosne i Hercegovine. Zato, već sam rekao, mi nismo ovdje nikakvi stranci, kako nam neki hoće reći dijaspora. Hrvatska je naša dijaspora. Šta je dijaspora? Kad se neko doselio negdje, ko se iz Hrvatske doselio u Bosne i Hercegovine? To inače ljudi su potpuno pobrkali. Ko se doselio? Niko. A i obratno iz Bosne i Hercegovine u Hrvatskoj, zadnji popis, evo sad su imali popis, ne znamo još rezultate, ali smo 2011. 11% je bilo ljudi u Hrvatskoj koji su rođeni u Bosni i Hercegovini. Dakle, to je rođeni, a možete mi iz drugog, trećeg koljena. Dakle, nogomet, ne znam ja, tenis, hrvatski rukomet, da ne nabrajam dalje, i firme su bez BH Hrvata u Hrvatskoj teško zamislimo na to. U osnovu, i sad je selektor je Dalić, je Bosanac, dakle, bio je, Šuker je bio isto Bosanac, dakle, i tako, sve jedno, Hercegovac nije važno, dakle, tako da imamo, ili Dodik, ili
ili Čilić, tako dalje. Dakle, to se stvara nepotrebna. Znate, nije rješenje inače životno ili, nego i. Meni Hrvatska, bit ću vrlo jasan, nije inozemstvo. Ali mi je Bosna i Hercegovina. Ovdje žao me da nema kod neke Hrvata, nego o Srbima, znate, da neće da navijaju. Pa ja navijam, ovo je moja zemlja ovdje. A to kakav je sastav sad, znate, to prebrojavljanje nacionalne ili krvnih zrnaca bez veze, mislim to. Mi navijamo, znate, Chelsea ima po dva, recimo, ili Barcelona nema Engleza, recimo, Chelsea nema dvojica, počnu utakmicu. Sad, niko ne kaže od navijača da neće navijati za Chelsea, jer ima razni nacija, jeli, uključujući Kovačića ili sve jedno, bez veze. Ali eto, to je se ovdje ispolitiziralo i onda je to se penjelo na nacionalno pitanje i tako, ali naprosto nepotrebno, dakle, i jedno i drugo. Da. Slijedom toga, evo što ste kazali, je li nam potrebno da onda svi budemo malo više Bosanci i Hercegovci, da očuvamo tu državu kao takvu? Ja ovu volim zemlju, ovo je moja zemlja, s ovdje dođeni moji su dokumentiramo 200 godina, ba sigurno stariji, ali eto, koliko znamo po dokumentima, jer pa i nije bilo tako dokumenata, prema tome ja nemam rezervnu domovinu, ja nisam, ne živim u Austriji, živim u Bosni i Hercegovini, naravno sad ću reći to nekim zamjerku, bila probosanstvo, pa živim u Bosni, pa gdje živim, ne živim u Austriji. Ja sam živio u Italiji, u Rimu, znate, jer 6 godina ili sve jednog obišao, već sam rekao to, ali ovo zemlja, ja imamo rati ovo, znate, zemlja i zavičaj je puno više nego sentiment i geografija. Znate, ljudi ne razlikuju, ovdje je pomiješano vlast i zemlja. Znate, mi imamo žive ljude koji su promijenili 5 država, 5 vlasti i ajmo čuvati ljude, zemlju, dobre odnose, znate, a tu države, vlast se mijenja, stranke se mijenjaju, znate, ne treba se orijentirati prema stranke. Ja znam da stranke, jer svaka bi željela barem 100% imati vlasti, u nas je moram to naglasiti. Možemo svjedočimo i krizi ponovno, ili da kažemo da smo u nekom začaranom krugu, da zapravo nikada iz krize nismo izašli. Je li treba to biti sve zabrinjavajuće? Ima, da. Pa ne bi trebalo. Da, reću vam da u Bosni, u čitavom svijetu je uvijek kriza. Ali u Bosni ništa nije uspjelo, pa neće ni kriza. Dakle, tako, naravno, treba voditi. Ali to ovi koji vode, znate, oni tu najviše utječu. Ne mogu ni vjezi, često se to voli na glas, kako vjerski poglavar, mogu nešto učiniti, svak može nešto učiniti. Pa od svakoga od nas nešto zavisi. Ne jednako. Dakle, najviše ipak zavisi od političara i onda njih mediji prenose i prate i zato bi trebalo, ja molim evo i ovo je prilika, da se ističe ono što je pozitivno. Imamo puno pozitivnog ovdje i ovo. Imamo veću podatke, jer to moram, volim statistiku i podatke, da ne govorimo mišljenje. Znači, mnogi ljudi govore mišljenje, nema nikakvih podataka. Mišljenje vrijedi samo ako je utemeljeno na nekim podacima. Dakle, mi imamo 3,5 milijuna stanovnika, dakle imamo 1.160.000 domaćinstava, imamo preko 1 milijun registriranih auta, mobitela davno je 504 milijuna. Dakle, prema tome ja znam da nije dovoljno plaća. Već blizu 1000 maraka prosječna, to nije dovoljno jer su cijene rasle. Ali već sam rekao i za Irsku i za svejedno Njemačku, Austriju, niko ne može, ni jedna prosječna obitelj ne može živjeti od jedne plaće. Dakle, ajmo se boriti da svima nama bude bolje i oni koji su pozvani. Ima puno, znate, dobri. Imate u Kiseljaku je ili u Bijeljni, to znam. Ja sam provjerao. Više je napravljeno zadnjih 15 godina nego prijašnjih 100 godina. Ali ljudi govore često u javnom ispadu, ovdje nema niko kruha, pola ljudi nema kruha. U Sarajevo je 160.000 auta, čuli. Ko ima stanova viška, stalno se gradi, ja ne znam ko to se kupuje, kako se gradi. I mnogim drugim mjestima. Dakle, evo vam kriterije. Ako imate kuću ili stan i auto, niste bogat, ali niste ni siromašni. Znate, ali eto, tačno, ljudi su tako i vole to često, pa i mnogi mediji nisu svi isti. Dakle, vole isticati ono što je negativno. Hajmo isticati ovo što je pozitivno, već sam to rekao i zato je važno. Hajmo pomagati se. Ima u Sarajevu 3000 na javnim kuhinjama. Hajmo i Sarajevu pomagati. Mislim, hajde, sada ne govorim osoba. Ispalo bi ružno. Dakle, prema tome, a ne kukat, onda da ispada, znate, time što kukamo i stvaramo negativnu sliku, onda ispada, dakle, da zapravo sve ljude pomalo osiromašujemo. Profesore Topiću, hvala vam lijepo na ovom razgovoru i što ste bili gost Hayat televizije. Hvala vama i pozdravljam Hayat televiziju, sve vlasnika i sve
radnike, djelatnike i još jednom svima želim sve najbolje i za Božić i za Novu godinu. Također, takvim željama i čestitkama i mi se pridružujemo. Poštovani gledalci, hvala vam što ste i večeras bili uz emisiju 7+. Hvala vam za pažnju i doviđenja.